Predstavnici grada Zaprešića te Kuburaškog društva Ban Josip Jelačić i ogranka Matice Hrvatske u Zaprešiću polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća već tradicionalno su obilježili godišnjicu smrti Bana Josipa Jelačića. Nalazimo se danas ovdje na dan Banove smrti. Prošlo je 165 godina od smrti hrvatskog Bana Josipa Jelačića i najmanje što možemo napraviti je se sjetiti se dakle, tog događaja, ovdje upaliti svijeće i položiti vijenac. Josip Jelačić Božimski jedan je od najznačajnijih hrvatskih političara u povijesti. Ukinuo je kmetstvo i sazvao prve izbore za Hrvatski sabor, a kao vojskovođa pobjedio je u nizu bitaka protiv ustanika za vrijeme revolucije u Mađarskoj, te se u Hrvatskoj slavi kao nacionalni junak. Jasno je da ne treba posebno ponavljati povijesnu ulogu i povijesnu težinu hrvatskog Bana kako za naš grad, tako za županiju, rekao bih i za čitavu Hrvatsku. Dakle, njegovo ime zlatnim slovima upisano u hrvatsku povijest. Mi Zaprešćani osobito smo ponosni što je jedan dio života, veći života zapravo živi ovdje u našem gradu i ovdje zapravo je i njegovo posljednje počivalište. U ovo obilježavanje godišnjice Banove smrti odlično se uklopio početak radova na obnovi novih dvora vrijedan 10 milijuna eura. Možda evo ima nešto i simbolike. Mi smo o novim dvorima o Banu jako puno čuli. Danas, odnosno prije nekoliko dana, upravo je počela fizički i sama obnova dvorca Perivoja i onih pripadajućih zgrada. Te u sljedećem periodu do 2 godine bi novi dvori u najvećem dijelu trebalo zasjati u novom ruhu. Vjerujem da dijelim zadovoljstvo svih Zaprešćanki i Zaprešćana tim činom i time zapravo i nove dvore i samoga Bana dižemo na neku stepenicu više, a mi dobivamo definitivno i novo obnovljeni turistički dragulj našeg grada koji ima, kao što sam rekao, veliko i povijesno značenje kako i za nas, tako i za širu društvenu zajednicu. U povodu ove obljetnice turistička zajednica grada Zaprešića organizirala je i vikend bogat događanjima od biciklističkih i pješačkih tura do radionica.